ljudi koji su se bavili nekim drugim profesijama. To se može. Da, može se. Sve se može. Ovdje na festivalu u Makarskoj, prvi je festival, kakav je tvoje mišljenje, kako to sve izgleda, kakva organizacija i kakvi su filmovi koje si im mogao do sada vidjeti? Pa rekao bi da je u organizaciji festival izrazito opušten. Mm-hmm. Iskoristio bi samo tu riječ opušten. Festival traje tek jedan dan. Aha. I vrlo sam opušten. Ajde, baš mi je drago. Odlično. I mi smo opušteni. Ali još bi dodao jednu stvar s obzirom da snimamo. Razlog snimanja, kao što vaši slušatelji vjerojatno znaju, ja ovo sve snimam s kamerom, odlično, je zbog toga što je moja prijateljica Marta Hraminčić velika, velika obožavateljica Mirka Fodora. Ma da, znači to je privatni film. To je privatni film za Martu Karaminčić. Njega izreži iz kadra. On nije u kadru, kao što vidiš. Ja sam sada. Vidio. Opa! Više ne može. Prijateljica je čak kada je išla u srednju školu, kasnila uvijek na prvi sat u srednjoj školi, zato jer je željela gleda Dobro jutro Hrvatska. Pa pozdravim Martu Karaminčić. Jel se liječila nakon toga? Jel se liječila nakon toga? Još uvijek se liječila. Možda je nekde skriveno u žbunju i slikam. Pozdrav Marti. Evo, dvije riječi samo o filmu. Koliko ste ti zadovoljan tim svojim filmom koji prezentiraš? Pa taj film sad, ono, meni je super da on se prikazuje u retrospektivi hrvatskog dokumentarca, jer je on relativno...